Proračun Ministarstva obrane i ove godine povećan, a prema projekcijama rast bi se trebao nastaviti u 2021. godini. Od srca zahvaljujem ministru obrane Damiru Krstičeviću iz Vlade Republike Hrvatske što je povećan proračun, a time i mogućnosti u opremanje i modernizaciju Hrvatske vojske, a posebice za poboljšanje uvjeta života i rada pripadnika Hrvatske vojske. Isto tako zahvaljujem svima u Ministarstvu obrane i Hrvatskoj vojsci koji ulažu ogromne napore kako bi sve što pripadnici oružanih snaga trebaju bilo dostatno, odgovarajuće kvalitete i pravodobno nabavljeno. Jednako tako hvala i vama, gospodo, članovima Saborskog odbora za obranu na potpori u procesu nabave, opremanja i modernizacije Hrvatske vojske. Sustav ulaže veliki trud i zalaganje kako bi trošenje proračunskih sredstava bilo racionalno, zakonito i odgovorno. Mene osobito veseli činjenica kada hrvatskog vojnika opremaju i hrvatski proizvođači. Na taj način Hrvatska vojska predstavlja najbolju preporuku za domaće proizvođače i njihove proizvode, te istodobno kao korisnik proračunskih sredstava sudjeluje u pokretanju domaće industrije. Naglašavam samo kako je nužno da se sva oprema proizvodi u skladu sa svim standardima koji osiguravaju traženu kvalitetu. Danas je pred Hrvatskom vojskom kao sastavnicom sustava domovinske sigurnosti proces prilagodbe novim sigurnosnim izazovima koji zahtijevaju održavanje postojećih i razvoj dodatnih sposobnosti nužnih za pravodoban odgovor na nove oblike ugroze, odnosno djelotvornu obranu Republike Hrvatske i Saveza. Obzirom da su ljudi najvažniji, naša zadaća im je omogućiti najbolju obuku i opremu kako bismo ih osposobili za uspješno obavljanje zadaća u različitim sigurnosnim, klimatskim i svakim drugim uvjetima. Ovdje posebno ističem kako smo u protekloj godini uložili znatna sredstva u poboljšanje uvjeta smještaja, života i rada u vojarnama u Petrinji, Kninu, Zagrebu, Puli, Splitu, Zemuniku, kroz uređenje sanitarnih čvorova, smještajnih kapaciteta, kuhinskih i restoranskih blokova te sportskih objekata. A slično će se nastaviti i ove godine. Naravno, isto tako smo nastavili dalje ulaganje i u određena materijalna prava pripadnika, osobito vojnika, gdje smo im omogućili da mogu uz trošak Ministarstva obrane otputovati dva puta kući. Još bih istaknuo ovdje ovom prigodom i ulaganje u proces transformacije Hrvatskog vojnog učilišta dr. Franjo Tuđman u Sveučilište obrane i sigurnosti, kako kroz razvoj programa, tako i kroz izgradnju i adaptaciju smještajnih i sportskih objekata. Stalna težnja nas u sustavu je osigurati uravnotežen razvoj sposobnosti, što je uvijek izazov i nije lako, Hrvatske vojske u cjelini. To se odnosi i na kopno, na more, zrak, a evo kao što znate da smo razvojem i zapovjedništva za kibernetički prostor ušli i u područje kibernetičkog prostora kao domene ratovanja. Uz nastavak procesa opremanja i modernizacije iz prethodnih godina, ja bih želio posebno naglasiti ovaj kontinuitet koji i ministar i ja kao načelnik glavnog stožera sa svojim suradnicima radimo, a naravno sukladno zahtjevu i potrebama ulaže se u razvoj postojećih. Moramo održavati postojeće sposobnosti. To se prije svega odnosi na održavanje eskadrile aviona MiG-21, eskadrile transportnih i eskadrile borbenih Kiowa Warrior helikoptera, revizije tenkova M-84, održavanja brodova Hrvatske ratne mornarice, redovni remonti drugog naoružanja topničkog inženjerijskih strojeva i drugih materijalno-tehničkih sredstava, naravno održavanje ubojnih sredstava. A jednako tako i u razvoj novih sposobnosti. Ministar je već naglasio, a ja isto tako ističem, nabavku 4 nova helikoptera Black Hawk, nastavak procesa nabavke borbenog aviona,
nastavak izgradnje ophodnog broda, jačanje borbene moći i pokretljivosti Hrvatske kopnene vojske kroz opremanje borbenih vozila pješaštva Patria borbenim stanicama, pokretanje nabave borbenog vozila Bradley, opremanje pješačkim naoružanjem i nabavkom ubojnih sredstava. Provedene su i druge redovne aktivnosti u kojima se troše proračunska sredstva, kao što su potpora civilnim institucijama širom Hrvatske, provedba operacija i misija u inozemstvu, te značajne obučne i vježbovne aktivnosti, kako nacionalne, tako i međunarodne, kao što su vježba Harpun, vježba Udar, vježba Immediate Response. Ovom prigodom ističe važnost uravnoteženog pristupa vezano za razvoj sposobnosti, kao i ažurnost procedura koji jamče da će proces nabave na vrijeme osigurati sve ono što je vojsci potrebno za provedbu zadaća, a odnosi se na onaj minimum zahtjeva kako bi vojska mogla izvršiti svoje zadaće. Ja sam kao načelnik glavnog stožera izuzetno zadovoljan suradnjom koju imamo unutar sustava, kako sa Ministarstvom obrane i ministrom osobno, tako i na razini struke. I isto tako sam, evo, pri kraju svoga mandata izuzetno ponosan na našu Hrvatsku vojsku, na njezine pripadnike, osobito mlade časnike u koje ulažemo dosta i treba nastaviti ulagati u njih. I ona se iz godine u godinu uspješno razvija, provodi svoje zadaće u operacijama, misijama, aktivnostima, obuci i vježbama, a posebice u pomoći civilnim institucijama i građanima ove zemlje kad god to zatreba. Hvala vam lijepo.